Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve djeke i vjekova. Čitanje knjige postavlja. U one dan, Bog stavi Abrahama na dušu. Zovu ga, Abrahama. On odgovori, evo mi, Bog nastavi, uzmi svoga sina, jedinica, svoga Izaka koga ljubiš, i pošli u krajinu moriju, pa ga od nje prinesi kao žrtvu paljenicu na brdu koje ću ti pokazati. Od nje Abraham podigne žrtvenik, naslaže drva, sveže svoga sina Izaka i položi ga pod drvima na žrtvenik. Druži sad Abraham ruku i uzme nož da zagoje svoga sina. U toga zovne s neba anđel Gospodnji i poviče. Abraham, Abraham, evo me, odgovori on. Ne spuštaj ruku na dječaka, reče, niti mu što učini. Sad evo znam da se Boga bojiš, jer nisi uskratio ni svoga sina, jedinca svoga. Podiže Abraham oči i pogleda. I gle, za njim ovan, rogovima se zapio grebe. Tada Abraham ode, uzme ovna i prinese ga kao žrtvu paljenicu umjesto svoga sina. Anđeo Gospodnji zovne Abrahama s neba drugi put i reče, unem se samim sobom, izabio Gospodin. Kad si to učinio, i nisi ti uskratio svoga jedinca sina, svoj ću blagoslov na te izliti i učinit ću tvoje potomstvo brojno, poput zvijezda na nebu i pjeska na obali morskoj, a tvoji će potomci osvajati vrata svojih neprijatelja. Budući da si poslušao glas moj, svi će narodi zemlje blagoslovljati tvoje potomstvo. Riječ Gospodine. Bogu hvala. Kdo bo osvojal? Kristus Jezus, ki je umrl,
še več, ki je ostal od mrtvih in sedi na Božji desnici ter posreduje za nas. To je Božja beseda. Bogu hvala. Slava tebi, Kriste. Gospodin s nama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodin. In pogovarjala sta se s Jezusom. Oglasil se je Peter in rekel Jezusu: Učitelj, dobro je, da smo tukaj. Postavimo tri šotore, tebi enega, Mojzesu enega in Eliju enega. Ni namreč vedel, kaj bi rekel, kajti zelo so se prestrašili. Naredil se je oblak in jih obsenčil. In iz oblaka se je zaslišal glas: Ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Ko so se hitro ozrli naokrog, niso videli nikogar, več razen Jezusa samega, ki je bil z njimi. In medtem, ko so šli zgore, jim je naročil, naj nikomu ne pripovedujejo tega, kar so videli, dokler sin človekov ne ustane od mrtvih. To besedo so ohranili zase in se med seboj spraševali, kaj pomeni ustati od mrtvih. Uze Isus sa sobom Petra, Jakova i Ivana i povede ih na goru visoku, u osamu same, i preobrazi se pred njima. I haljine mu postadoše sjajne, bijele veoma, nijedan ih bijelac na zemlji ne bi mogao tako izbijeliti. I ukazaše im se Ilija s Mojsijem te razgovarahu s Isusom. A Petar prihvati i reče Isusu: Učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo tri sjenice, tebi jednu, Mojsiju jednu i Iliji jednu. Doista nije znao što da kaže, jer bijahu prestrašeni. I pojavi se oblak iz zasjenih, a iz oblaka se začu glas: Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. I odjednom obazrevši se okolo, nikoga uza se ne vidješe doli Isusa sama. Dok su silazili s gore, naložim da nikomu ne pripovijedaju što su vidjeli, dok sin čovječe od mrtvih ne ustane. Oni održaše tu riječ, ali se međusobom pitahu što znači to njegovo od mrtvih ustati. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Dragi sestre i braćo, na putu smo prema najvećemu blagdanu naše vjere, prema Uskrsu. Uskrs je naša radost i naš ponos. Uskrs je naše svakodnevno svjetlo, naš korijen i naša budućnost, naša vječnost. Ono što reče Pavao, uzaludna je naša vjera ako Krist nije uskrsnuo. Drage sestre i braćo, uzaludno su također i naše svete mise, i naše krunice, i naši postovi, i naše posvećenje, i sve ono što činimo ako pred sobom zaista ne promatramo proslavljeno lice našeg Gospodina Isusa. Isusovo lice svijetli više nego li ovo sunce što ga danas u ovom lijepom evom danu vidimo. I mi pred sobom trebamo svakodnevno promatrati Isusovo lice, ali nadasve njegovo srce koje je otvoreno za svakoga od nas. Isus nas bezuvjetno ljubi i On nam daruje milosti kako bi svakodnevno i mi prihvaćali radost spasenja, radost otkupljenja. Pozvali smo, drage sestre i braćo, prepoznati ovaj naš svakodnevni život. I ako želimo zaista biti sretni i ostvareni, onda uvijek pred sobom trebamo imati ovu zgodu koja se dogodila na Taboru. Kaže nam sveti Marko da je Isus jednostavno uzeo Petra, Jakova i Ivana. Siguran sam, drage sestre i braćo, da nas Isus svakodnevno želi uzeti. Želi nas odvojiti od svake tame, svake ljutnje, svake srdžbe, svake tame i zablude, da bi nas odveo na goru njegova preobraženja, na goru našega otkupljenja i spasenja. I kaže sveti Marko da ih je uveo na goru visoku, u osamu same. Evo, pozvali smo i mi, drage sestre i braćo, evo, vidjeti taj Božji poziv,
da Bog želi da mi sami budemo s njim. Ako nismo u stanju biti sami s Gospodinom, nismo u stanju biti niti jedni s drugima. Onda će nam svi biti problem. Svugdje ćemo vidjeti probleme i poteškoće i prepreke i strahove i nesigurnosti. Ako imamo hrabrosti pustiti naše nizine i popeti se na goru našega preobraženja, onda će Gospodin i nama pokazati ljepotu naše istinske slobode koju smo dobili na našem okrštenju. Mi smo, drage sestre i braćo, kršteni u životu i u otajstvu Presvetoga Trojstva. Mi u sebi nosimo zajedništvo trojedine ljubavi. Čovjek koji ne kuša ljepotu zajedništva, on jednostavno nije kršćanin, niti je čovjek. I zato smo pozvani puštati nizine, puštati blato, puštati kamenje ovoga svijeta i popeti se na goru visoku. Ne možeš biti na površini. Ako ti ne prihvaćaš Isusove ruke kojima te želi povesti, a Isusova ruka je jedna istina, drugo milosrđe. I jedino kroz te dvije dimenzije Božje objave, On te vodi evo prema ostvarenju tvoga života. Vratimo se na ovo predivno prvo čitanje gdje nam evo pisac predstavlja pred očima ovoga velikoga čovjeka, praoca naše vjere, Abrahama. Abraham je prvi čovjek u novome svijetu koji se odvažio živjeti vjeru, čistu vjeru. Kako smo molili u ovoj prvoj molitvi da Gospodin očisti naš duh. Mi smo pozvani da budemo čisti duhom, da bi mogli vidjeti dinamiku i ljepotu vjere. Čovjek je konfuzan u svojim mislima, konfuzan je u svojim osjećajima, konfuzan je u svojim riječima i svojim stavovima. I zato Gospodin stavlja na kušnju Abrahama. On je bio isto tako povezan sa mentalitetom svoga svijeta, to je stari svijet. Znamo na kakvog je Abrahama Bog zatekao. Što mi je Gospodin rekao? Iziđi iz svoje zemlje, u zemlju koju ću ti pokazati. Ti imaš svoju zemlju, imaš svoj obitelj, imaš svoj mentalitet, imaš svoju logiku, imaš svoje darove i milosti, moraš izići iz njih. I ja ću ti pokazati mjesto kamo ćeš to sve žrtvovati. Abraham znamo da je bio neplodan i da se žalio pred Bogom, ali Bog ima čudesan plan za njega. Neće ti biti tvoj nasljednik od jedne tvoje sluškinje, nego iz svoga krila će izaći baštinik tvoj. Bog mu daje obećanje kao Bog, ne kao čovjek. I Abraham izlazi svoje zemlje. Znamo da u vremenu Abrahama su ljudi mislili da ih Bog štiti samo na njihovoj parceli zemlje. Da ih Bog ne štiti kada napuste taj komadić zemlje. Tamo ima drugi Bog koji štiti one ljude, one situacije. Ti moraš biti na svojoj parceli i tamo te Bog štiti. A Bog što kaže Abrahamu? Iziđi iz svoje zemlje. Ja ću ti pokazati da sam Bog istiniti i pravi. Kada te Bog počinje štititi? Kada iziđeš iz svoje zemlje. Kada iziđeš iz svoje strukture, iz svoga staroga svijeta, iz svoje žalosti, iz prokletstva, iz bolesti. Mi svi smo pozvani i Abraham prvi je čovjek koji napušta svoju zemlju. Izlazi iz svoga mentaliteta i Bog mu pokazuje da je zapravo Bog istiniti. I izvan teritorija, izvan njegove glave, izvan njegova uskoga srca i tako ga Gospodin počinje uzgajati i pripremati za veliko djelo. I što je Gospodin kasnije kada je Abraham sazrio, kada je vidio plod njegove vjere, njegova hoda, jer mi ne možemo, drage sestre i braćo, vidjeti naš put ako ne hodamo. Mi smo da uvijek u rupi, uvijek smo u žalosti, uvijek isti. Mi možemo vidjeti očitovanje Božje djela kada krenemo iz sebe, kada krenemo na temelju Božjih riječi, ne na temelju našeg znanja i kvalitete i milosti, nego vjeru. Ja vjerujem tebi Bože i zato krećem. I onda kada je Abraham sazrio, kaže žrtvi mi sada svoga sina. I sada slušamo danas, evo, idi na goru koju ću ti ja pokazati. I Abraham sluša, Abraham uzima sina, Abraham hoda. Možemo samo zamisliti kolike kilometre je možda prošao Abraham i što je sve u svome srcu mislio dok je stigao na to mjesto. Njemu se srce kidalo. On je umirao zajedno sa svojim sinom. Njegov korak je bio težak.
On je točno znao gdje se to brdo nalazi. Dragi sestre i braćo, mi znamo naše brdo. Mi znamo u dubinama naše brdo. Ali sebičnost, oholost, neposlušnost ne dozvoljava da ti kreneš na taj put. Jer što tamo te čeka? Tamo moraš žrtvovati svoj ego. Tamo moraš žrtvovati svoje darove, svoje karizme, tvoj mentalitet staroga čovjeka. Vidite, Abraham je morao žrtvovati najdragocijenije. On je u Izaku žrtvovao plod svoga krila, plod svoga života. On je žrtvovao svoju budućnost, svoju nadu, svoje povjerenje. Također i ispunjenje obećanja. On je morao žrtvovati. Možda ti imaš neke darove, neke milosti, imaš blagoslove, imaš svoju obitelj i srce ti se trese kad pomisliš na tvoga bližnjega. Ti moraš toga bližnjega, muž, ženu, žena, muža, roditelji, djecu, vi morate žrtvovati, mi moramo žrtvovati nešto što ti se najviše sviđa. Ali ne da izgubiš, nego da ga dobiješ u boljem svijetlu, u velikoj slobodi. I to Abraham čini. Abraham čini i dolazi na tu goru. Mi se, drage sestre i braćo, bojimo te gore. Mi se bojimo toga ognja našega očišćenja, našega ozdravljenja, našega novog rođenja. I Bog, ja sam siguran, drage sestre i braćo, da Gospodin čitavu našu crkvu, čitavo čovječanstvo vodi prema toj gori. Nemoguće da više čovječanstvo ostane isto poslije ovih pothvata od prošle godine do dana što mi činimo. Sve se počinje mrviti. Ono što se događa sada u Hrvatskoj, one rupe, to je samo mala sitnica. I onoga što je nama Gospodin povjerio već prije 8 godina, najavio da će se te rupe otvarati. Najavio, drage sestre i braćo. Samo zato da ovo čovječanstvo, mi koji smo u crkvi, naučimo da se ne smijemo navezati na zemlju. To što ti se čini sigurnim, trune ispod tvojih nogu. To što misliš ti da imaš dar karizmu, to propada u tvojoj nutrini. Nema ti života. Nikome nema života na ovome svijetu, drage sestre i braćo, dok ne stignemo na onu divnu goru našeg očišćenja. Tamo je plamen. Mi se sjetimo, nedavno smo slušali u čitanju kako Izrael govori, Mojsiju kaže, molimo te samo da nam Bog ne govori. Ti budi, ti razgovaraj s njim, pa ćeš nam ti reći ono što nam kaže Gospodin. Narod se boji, čovjek se boji slušati Božji glas. Ne mogu vam reći, prošli tjedan sam posjetio jednu dragu osobu koja mi je sa svom vjerom i ljubavlju prema Bogu Otcu tako odjeknula i rekla kad je potreslo u Hrvatskoj, kaže, ponovno nam Otac govori. U grmljavini nam govori, u potresu nam govori, u lijepom suncu nam govori. Abrahamu nije bilo lako kada mu je Gospodin potresao dušu i um i kada ga je potresao velikim potresom žrtvujući sina Izaka. Ali Bog ne želi uništenje, Bog ne želi smrt. Bog želi da budemo potpuno slobodni. Ti nisi gospodar svoga života. Ti nisi gospodar svoga blaga i bogatstva. Ti nisi gospodar svoje budućnosti. Ti moraš pustiti sebe. Ti moraš pustiti svoje bližnje. Abraham je veliki čovjek zato što je bio sposoban poslušati Božju riječ. On je svoga sina htio žrtvovati. I na tom putu se on čisti. Na tom putu on čisti svoj pogled, svoje srce i svoju dušu. I što kaže pisac ove prelijepe knjige? Podiže Abraham oči, pogleda i gleda. Za njim ovan, rogovima se zaplje u grnu. Ovo je premoćna, drage sestre i braćo, riječ za nas i naše vrijeme. Abraham se pročistio na svome putu, u boli, u suzama, u patnji. On se pročistio i zašto je bio spreman? Da podigne oči. Da podigne oči. Ovo je tajna ovoga svetoga pisma. Mi smo pozvani podignuti oči, naučiti gledati Božim licem. Božim pogledom, ako gledamo prahom, ako gledamo ljubomorom, ako pogledamo iskorištavanjem sebičnosti, mi nemamo podignute oči. Mi nismo vjernici, niti smo kršćani. Abraham se očistio i ima moć gledati
visoko. I što je vidio onda? Vidio je ovna. Drage sestre i braćo, koga mi svakodnevno žrtvujemo? Da li ti sebe žrtvuješ? Bog ne treba tvoju žrtvu. Koliko manje treba žrtvu da ti plačiš brata i sestru, da ti mrziš brata i sestru, da ti osuđuješ brata i sestru. Bog je pripremio ovna koga ćeš zaklati, ne sestru, ne brata. E ovo je očišćenje, vidite koliko tisuća godina unaprijed je Gospodin objavio na ovoj zemlji. I naša zemlja u čitavom svijetu, u svim civilizacijama, još nije dozrela za ovo što je Bog Abrahamu rekao. Kada ćemo dozrijeti za ono što je govorio po prorocima i što je govorio po Isusu Hristu? I mi se pravimo da smo važni. Koliko žrtvi imamo mi u našoj crkvi? Koliko žrtvi mi imamo u ovome našem čovječanstvu? Gospodin stavlja na kušnju svakoga od nas. Ako nisi spremna ući u ogaj kušnje, ti nisi čovjek, ti nisi kršćanin. I ovo je istina. Ovo nam kaže Božja riječ. Ovo nam kaže Božja objava. I vidimo kako se sve to odvojilo. Abraham, naravno, sluša Božju riječ. Bog kaže, ne diraj svoga sina. Sada znam da mi nisi poštedio svoga sina. Ako ti je Bog darovao neku milost, onda koristi to u zahvalnosti što ti je Bog darovao. Raduj se i služi drugima. Ako je Bog darovao sestri i braći neku milost, raduj se jer ti to Bog darovao da ti uživaš u tome. Bog, ako je dao Izaka Abrahamu, Bog sigurno nije htio njega da ga žrtvuje i ubije. I vidite kako šalje anđela da zaustavi ruku. Sve ono što ti proživljavaš svakodnevno i gdje si ti nevina žrtva, Bog je poslao svoga anđela i zaustavio taj nož. Po Isusu Kristu čitamo i slušamo danas u drugome čitanju kako Bog toliko ljubi ovoga svijeta da nam je darao svoga sina. Da, i ko će nas optužiti? Ko će stati da nas optuži? One koji te optužuje preko ljudi, preko svijeta, znaš da je to Sotona tim ljudima. I ne smiješ dozvoliti, brate i sestro, da te itko osudi. Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Da oni svog sina ne poštedje, nego ga za sve nas preda. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će dakle optužiti izabranike Božje? Vidite, ovo je srce Božje. Ko si ti da optužuješ izabranike Božje? Evo tu je tajna. I Abraham kaže, podiže oči. On je postao svjestan da je Bog izabrao njegova sina, da bude protok pokoljenjima do dana današnjega. Ne može se život uskratiti. Život jednom začet. On je život i on ne može prestati. Koliko imamo mi posla na ovome svijetu očistiti ovo čovječanstvo snagom milosti Božje, da Bog po nama očisti krvju svojom, evo, sav taj zadak smrti, samo uništenja. Zato se događa ova pandemija. Zato što je toliko smrada, oprostite, na ovome svijetu, od tolikih abortusa, od tolikih nečistoća na svim razinama, počevši od nas u crkvi. Pa idemo dalje. I tu je ta tajna koju Gospodin želi podići u čitavome svijetu. Podiže oči. Dragi sestre i braćo, ovo su vremena da podignemo naše oči. Da konačno maknemo naše nasilje, našu osudu od braća i sestara. Anđeo ti zaustavlja ruku. Ako si ti usmjerio svoj nož protiv brata i sestre, anđeo se bori za tog izabranika. Ti si znači u borbi sa živim Bogom. Ti si u borbi sa Bogom. Ti si koji se trebaš čuvati i braniti brata i sestru. Nema opravdanja za nasilje unutar crkve i unutar naših redova. Nitko te neće opravdati od toga. I zato treba podignuti ove oči o kojima piše pisac. Podiže Abraham oči i pogleda i gle za njim ovan, rogovima se zapnu u grmu. Tada Abraham ode, uzme ovna i prinesi ga za žrtvu paljenicu mjesto svog sina. Bog je, drage sestre i braćo, pripremio nama evo te ovnove u svakome danu. Kao vrhunac toga svega što nam je Bog pripremio jest Isus Hrist.
Otac je pripremio u krilu bezgrešne djevice Marije savršenu žrtvu jaganjca. Mi više ne trebamo žrtvi. Ne trebamo žrtvi. Bog ne želi od tebe žrtvu. On, čuli smo danas, što hoće od nama? Izvršit ću Gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim, u predvorima doma Gospodnjega posred tebe, Jerusaleme. Zavjet koji si dao, ono što nosiš u srcu iz ljubavi. I kaže, tebi ću prinijeti žrtve zahvalne, zazvaću ime Gospodi. Žrtvu zahvalnu. Pjesmu srca Bog voli i ti očekao tebe. To znači, najljepša molitva i žrtva je da ti njega slaviš. A ne da se ti plačiš i da si ti žrtva. Da tebe nitko ne razumije, da si ti jedina žrtva i onda od toga jednako tako tražiš žrtvu u drugima. Mi smo pozvani živjeti slobodu Duha Svetoga, drage sestre i braćo. E, ovu slobodu su imali i trojica apostola. Njih je Isus jednostavno uzeo. Mi trebamo dopustiti, drage sestre i braćo, da nas Isus uzme, da nas Isus povede. Evo, toliko puta smo čuli i o kazanju u Međugorju. Ne sjetimo se kada su vidjeci bili mali. I Gospod im dođe, ne? I kaže, poveću vas da vidite vječnost, da vidite što se nalazi posle ovoga života, ne? I znamo da je mali Jakov tada bio, joj, nemoj mene, ja sam jedinac, jedno tamo kod Vicke, ne? Ima više djece, nemoj mene. Nije razumio majčino srce i što je ona njima htjela objaviti. I kako jednoga dana je uzela, samo ih je povela i našli su se gore. I vidjeli su i čistilište, i pakao, i onda naravno nebesko kraljevstvo. Samo ih je uzela. Drage sestre i braćo, tako ćemo svi biti uzeti. Tako ćemo svi biti uzeti. I to je tajna. I mi se trebamo dati uzeti od slave našega Boga. Ako ti se ovako navežeš na situacije, na propadljivo ovo, ti si uništio sebe. Tvoj život nije ostvaren. I što se događa? Isus se preobražava pred njima. Haljine mu postadoše sjajne, bijele veoma. Nijedan ih bjednac na zemlji ne bi mogao tako izbijeliti. Vidite ovaj čudesni prizor. Nema takve slave, nema takve bjeline kojom je Otac zaodijelio svoga sina Isusa na ovome svijetu. Nema toga. Sveti Marko tako jasno inzistira da ponavlja, nijedan, nema toga. Toliko je bio svjetao i to je slava Božja. I on razgovara, evo, sa Mojsijem i Ilijem. A Petar prihvati i reče, učitelju, dobro nam je ovdje biti. Evo, ovo je prva rečenica iz Petrova srca. On je ušao u tu slavu, on promatra slavu. Dobro nam je ovdje biti. I naravno da je najljepše u blizini Božje. Naravno, kada su prošli taj put, da su i njihove duše i njihova srca bili očišćeni. Ali vidimo, usred toga iskustva preobrazbe Božje, Petar hoće biti vrijedan, hoće raditi. Načinimo ovdje, Gospodine, ako hoćeš, tri sjednice. Nije znao što govori. Vidite, on je bio smušen unutra, promatra slavu Božju, ali nije dobio puninu objave. Nije dobio, on nije bio oslobođen. I znamo što će se dogoditi za par sati, rekao bi, kada će stati Isusu na put i rekao, ne, Isuse, tebi se to ne može dogoditi, ne možeš ići u Jeruzalem, te me ne smiju ubiti, ne? Jer Petar želi raditi samo od sebe. On još, njegove uši još nisu bile otvorene. I zato će zatajiti Gospodina, jer se brinuo za svoju sebičnost, za svoj život. On je strahovao. I to je prvi papa. On se bojao za sebe. Kaže, ako hoćeš, ne? I on upliče se u razgovor Isusa, Mojsije i Ilije. On se upliče. Vidite, dragi sestri i braćo, kako se mi znamo uplesti u onaj Božji plan, u Božji razgovor. Mi trebamo naći naše mjesto. Naše mjesto. Pusti Bogu da djeluje. Isus sada ima prevažne stvari razgovarati sa Mojsijem i Ilijem. Mojsija je spoj, utjelovljenje svih zakona koje je Bog darovao. Sve ono što je Bog poučavao narod u Mojsiju se sada nalazi.
I u Iliji sva proroštva, sve ono što je Bog govorio po prorocima, sada se nalazi u Iliji. I sve to ima ispunjenje sada u Isusu Hristu. I vidite, njih su trojica. Ilija, Mojsije i Isus su trojica. I onda vidimo objavu trojice. Isus silazi oblak, osjeni oblak. Vidite, kada je to Petar izjavio, što je Otac rekao? E, dečki, još niste ušli u sjeno Božje objave. Tada Otac spušta Duha Svetoga i osjeni ih. Spusti se neznanje ljudsko, ali Božja slava. Što je nego li sjena osjenila blaženu Djevicu Mariju? Mi smo pozvali, drage sestre i braćo, ući u Božje neznanje, za nas neznanje. Ali kad te uvede Bog u to neznanje, onda ćeš upoznati svo Božje djelovanje u tvome životu i u drugima. I što kaže iz toga oblaka, što se čuje? Čuje se Očev glas. Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Imamo Isusa, imamo oblak koji je Duh Sveti, i imamo Očev glas, imamo presveto trojstvo. Isus je onaj koji povezuje sve. I apostole. Isus je središte svega. Otac toliko ljubi svoga sina da ga tako zaodjeva slavom neraspadljivom. Isus nas toliko ljubi da nas zaodjeva svojom neraspadljivošću po njegovoj riječi, po Euharistiji. Drage sestre i braćo, ovu slobodu mi trebamo u ovim vremenima prihvatiti. Bog želi prekinuti i slomiti sve okove u nama i oko nas. I čovječanstvo i naša crkva ima to za učiniti u ovom vremenu. I zato Bog dopušta i ovu pandemiju. Moramo se osloboditi svijeć. I to je ljepota, evo i naših biblijskih molitvenih zajednica. Da svake nedjelje, evo u tjednu, jedan dan se okupljamo, da zajedno osluškujemo. Da, i na taj način izvršavamo ono što Otac kaže. Otac nam pokazuje svoga sina. Otac nam pokazuje svoga sina u evanđelju i zato se zajednica okuplja. Mi smo okupljeni oko evanđelja, oko Božje riječi. Mi ne želimo dati toliko važnost medijima, niti slaboj ljudskoj riječi. Naše duše čeznu za hrabrom riječju objave. Mi imamo potrebu za evanđelje, mi imamo potrebu za Božjom objavom. I jedino to nas hrani, jedino to nas čini sretnim. Ne može ti čovjek dati. I zato Abraham je spreman. Kaže, on posluša. Mi kad poslušamo, draga sestre i braćo, Boga i slušamo Oca, evo da se u nama događa preobrazba. I ne trebamo se bojati nikoga i ničega. Vidite, mi imamo ova dva brda na koje se moramo popeti. Brdo naše kušnje. Moraš prihvatiti ono što te Bog želi učiniti u tvome životu. Čega se skrivaš? Baš tamo čega se stidiš. Baš tamo gdje misliš da je nemoguće. Baš tamo gdje si najslabiji. Tamo Bog želi učiti. Što je dublja tvoja bol i tvoja patnja, to će biti višlje brdo Božje objave. I kad taj put prođeš, kada se popneš na to brdo, ti moraš imati hrabrost Duha Svetoga. Prošle nedjelje smo slušali kako Isus ide u pustinju. Vođen je Duhom Svetim. On je vođen Duhom Svetim. I zato se ne boji. On s Bogom, Duhom Svetim može sve. Pobijediti Sotomu i gledati ga lice na lice. Mi se često puta bojimo naših rana, naših slabosti, naših grijeha. I mislimo da je to Bog. I onda se možda tome klanjamo. Kao što mačke oblizuju svoje rane, tako i mi oblizujemo svoje rane. A ne dopuštamo balzamu Duha Svetoga da siđe tamo i da nas preobrazi. I zato uvijek kružimo oko brda i nikako da se popnemo. Što dublje siđemo u naše rane sa milošću Trojedinog Boga, tim ćemo bolje se popeti u taj ogaj, na to brdo koje će očistiti, evo Božje milost će očistiti. Vidite, ima li što teže za jednoga oca poput Abrahama koji mu je Bog dao obećanje? On je molio i njegove molitve uslišana. On je dobio sina. On je vidio sina. On je vidio djelo Bože u svome životu. I Bog od njega traži da ga žrtvi. Ne smijemo se ni na što, ni na koga navezati. Mi smo pozvani živjeti slobodu Božje ljubavi.
Božja ljubav je poput ovoga zraka kojega udišemo. Ima za sve. Otkud ide ljubomora? Zato što su rupe u čovjeku. Zato što su neispunjene rupe. I stalno, a ta ljubomora provocira agresiju, ljutnju, zatvorenost. I onda se ljudi ponašaju čak i odrasli kao male bebe. Zato što nisu dobili to i to. E to znači da se ne popneš na brdo. Abraham, međutim, sluša. I on hoda. I on hoda. I što mu Gospodin onda daruje? U toga zove s nebanđe Gospodnje i pomeće. Abrahame, Abrahame. Vidite, dva puta zove njegovo ime. Kao da bi htio probuditi. Kao da mu želi staviti pečat. Dosta je sada. E sad počinje nešto novo. Abrahame, Abrahame. Evo me, odgovori on. Nema ljepše nego li ovo evo me. E tu je početak naše suradnje s Bogom. Bez obzira što ti Bože od mene tražio, meni ne zanima to. Ja slušam tvoju riječ. Evo me, tu sam i dano noćno sam za tebe tu. Što god ti od mene tražio, meni ne zanima. Ti imaš svoje oči velike i daleke koje vidiš cijeli moj život i moju budućnost, budućnost cijelog svijeta i svemira i ti imaš vječnost. Ja se tebi bezuvjetno predajem. Evo me. I ti čini samo što god hoćeš. Ne spuštaj ruku na dječaka, reče. Niti mu što čini. Sad evo znam da se Boga bojiš, jer nisi uskratio ni svog sina, jedinca svoga. Evo, upitajmo se, drage sestre i braćo, koja su to područja u našem životu koja mi uskraćujemo Bogu da ima pristupa? Ovo je jako važno da prepoznamo. Ovo je vrijeme korizme, da se uspnemo od uskrsnuća. Ili ćeš još jednu godinu odgoditi, pa jedno 50 godina ćeš odgoditi i ostaješ zavređen u duhu i mentalitetu ovoga svijeta. Što uskraćuješ Bogu? Koja područja tome životu ne dopuštaš da njegova ljubav, njegova istina ne prošne? To što čuvaš za sebe, to je već trulo. To je već raspadljivo. I tamo Bog nema pristupa. E to znači da će se događati ovakve rupe kao što imamo sad u Hrvatskoj. I posuda će biti. Sve ono što čovjek stisne, to je propadljivo. Mi sve, evo zašto milost prečistih ruku Marije. Sve ono što mi predamo po Marijinim prečistim rukama, ona to svojim rukama pročisti i ona pomaže uljem Duha Svetoga i to predaje Isusu. Isus to ne može odbiti. E to što predamo Bogu, to Bog pozlati. I to Bog zauvijek čuva. Ono što ne predaš Isusu, to će propasti. Da li je to tvoj sin? Da li je tvoja žena, da li je tvoj muž, da li svećenik, da li redovnica, bilo ko, to će propasti u tvome obzorju života. To nema života. Samo to što... Zamislite jednu trudnicu, majku, ženu, ne? Zamislite koju je majka trudna u 8. ili 9. mjesecu i kaže, ne, neću te roditi, ostaćeš u meni. Ovo je naš život. Ali žena, koliko god voli svoje dijete i 9 mjeseci ga je nosila u svome krilu, ona ga rađa. Toliko je bila povezana s njim i voli ga, i ljubi, i njegova, i sve, ali ona ga rađa. E tako i mi trebamo roditi. Tako mi trebamo roditi naše milosti, naše darove, naše osobe koje volimo. Sve trebamo roditi u Duhu Svetom. E to je Abraham učinio. On je rodio u milosti Božje svoga sina Izaka. I zato, ne samo da je dobio samo Izaka, nego čitavo pokoljenje, kao zvijezde na nebu i pjeska na obali morsku. Bog se ne da nadmašiti u svojoj ljubavi. Pobjedimo svaki strah, drage sestre i braće. Svaki strah se vidi na našim licima. Svaki strah se čuje u našoj riječi. Svaki strah se mjeri u našem koraku. U svakoj gesti. To se vidi. I mi to vidimo. Kada dođe Božja ljubav i snaga Duha Svetoga, onda se čovjek rodi, onda se čovjek preobraža. E onda postaješ novo stvorenje. Onda u tebi Božja ljubav i Božje svjetlo upravlja i tvoje misli, i tvoj glas, i tvoj pogled, i tako redom. Evo, to je preobrazba. Tu preobrazbu Isus želi ostvariti u nama. I zato nije čovjek onaj koji se kršćani samo zostavili na Velikom petku.
Ne. Ako čovjek unutra nema svjetlo preobrazbe uskrsa, onda on nije iskusio slavu trojedinoga Boga. Nije iskusio tu sjenu Duha Svetoga koja ga je opsjenila, da ga toliko stisnula da više ne čini on sam po sebi, nego taj tajni oblak djelovanja Božjega upravlja njegove misli, njegove riječi, njegova djela, e onda može čuti jasno Oče glas. Ovo si moj ljubljeni, u njemu mi s vami vina, njega slušajte. Evo, drage sestri i braćo, trebamo narihtati u ovim vremenima, u našoj crkvi i u cijelome čovječanstvu naša srca, da čujemo Isusov glas. Svi glasovi moraju tihnuti, a nada sve naš ego, jer naš ego nosi smrt i nama samima i drugima. Njega slušajte, to je Očeva volja. Drugi evanđelist nam kaže kako kod toga glasa, kada se čuo Očev glas, da su svi popadali na zemlju. I ostali su tamo na zemlji. Nisu imali moć podignuti se apostoli. I dolazi Isus do njih i dotiče ih prstom i kaže, ne bojte se, ustanite. E taj prst, to je utjelovljenje Sina Božjega. To je snaga života Isusa koji nas podiže iz naših prahova. Bez Boga smo ništa, prah i pepeo. I to čitava naša crkva, svi mi u crkvi i čitava čovječanstvo u ovim vremenima treba prihvatiti. Vidite, jedino Bog daje život. I to vidimo evo u današnjem prvom čitanju, evo i u drugom čitanju, u evanđelju. Vidimo u evanđelju preobrazbu Božju. To sve